Kako je prije 30 godina lansirana prva raketa Ariane sa odletišta Evropske svemirske agencije u Francuskoj Gvajani, lansirano je oko 200 raketa tog tipa sa uspehom od 97%. Države članice Evropske svemirske agencije sada učestvuju u izgradnji novih rampi koje bi trebalo da povećaju evropske kapacitete za lansiranje svemirskih letelica. Rakete tipa Ariane 5 uzleću oko 10 puta godišnje, najčešće radi postavljanja geostacionarnih komunikacionih satelita u orbitu. Ali komercijalno odeljenje 13-člane Evropske svemirske agencije ESA, Ariane Space, želi da proširi svoje mogućnosti za lansiranje i drugih vrsta satelita. Ove godine Ariane Space se udružio sa konstruktorima ruskih raketa tipa Sojuz, koje se grade u Samari. Te rakete lansirane su više od 1700 puta, počevši od one 1957. godine koja je ponela prvi satelit Sputnik ili one kojom se u svemir vinuo prvi kosmonaut Jurij Gagarin. Dve rakete Sojuz već su stigle u Gvajanu, a prva od njih poleteće pre kraja ove godine. Lansiranje ruskih raketa iziskivalo je izgradnju nove rampe. Zbog drugačijih vremenskih uslova na ekvatoru i drugačijih francuskih tehničkih propisa, nova rampa je morala da bude posebno projektovana. André Quensa je menadžer nove rampe za francusku svemirsku agenciju CNES. Imaćemo pokretno postolje kakvo ne postoji u Baikonuru. To će integrisati ovaj visoki deo sa lansirnom rampom. Uzletište u Gvajani uskoro će dobiti i rampu tipa Vega, namenjenu lansiranju manjih satelita. Ta trostepena rampa italijanske proizvodnje većim delom je sagrađena od kompozitnih materijala i lakša je od mnogih drugih. Direktor predstavništva ESE, Jorn Tjaden, objašnjava. Lansirat ćemo naučne i druge javne satelite do 1,5 tone u solarnu sinhronu i nisku zemljenu orbitu. Želimo da imamo čitav niz tih lansera. Sa rampama Ariane, Vega i Sojuz uzletište u Gvajani znatno će proširiti svoje mogućnosti, ali postoji još jedna moguća dimenzija. Sa rampom za lansiranje raketa Sojuz, ako države članice ESE to odluče, mogli bismo da lansiramo i ljudske posade. Posle povlačenja američkih orbitera tipa shuttle iz upotrebe, samo rakete Sojuz lansirane iz Bajkonura moći će da zamenjuju ljudske posade na Međunarodnoj svemirskoj stanici, ali rakete tipa Ariane 5 također bi mogle da obavljaju taj posao. Raketa tog tipa već je 2009. godine ponela jednu teretnu kapsulu bez posade do pomenute stanice. Sada se planira da slična kapsula svake godine doprema hranu i opremu na stanicu, a u povratku ponese otpad koji će sagoreti u atmosferi. Tjaden kaže da se predviđaju još neke promene. Možda ćemo imati kapsulu koja bi uzorke sa svemirske stanice vraćala bezbedno na zemlju, poput kapsule Apollo, ali bez posade. Slanje astronauta raketom Ariane 5 je moguće, ali o tome treba da odluče političari i zemalja članica Evropske svemirske agencije.